se s tobom nešto razgovaram. Daj mi reci što je to posrijedi, koliko dugo još lockdown vrijedi. U snu imam grozne vizije, da cijeli svijet sada u krizi je. Zemlja je na aparatima, apokalipsa je pred vratima. Slušaj zato što ti stožer kaže, ruke peri, ne grli najdraže. Uvijek moraš biti na distanci, svi maskirani ko Afganistanci. Dragom Bogu sam se molio, Svetom vodom sam se molio, dezinfekcijom se solio, ali ipak sam ovo volio. Gotova situacija, žarište Kroacija, počela vakcinacija, virusna mutacija, uvijek bio na distanci, dok sam čekao red u parti. Ruke sam sa punom trljao, a svejedno sada trljao. Došlo vrijeme neko naopako, negativa želi biti svako, na pozitivu ako ti zabriješ, zatvorite i laka ne smiješ. A Bill Gates će nas ucijepiti, čip na mozak nam nalijepiti. Čipirani ali veseli, u nove pobjede idemo svi. Kada završi pandemija, opet ćemo ti i ja iz iste boce piva sliniti, čitove se podativiti, na partiju se svima ljubiti, isti trubu uvijek trubiti, iz iste zdjeli čim se žderati, utri kod za sve